Pokorničkim bogoslužjem koje je u Bazilici Majke Božje Bistričke predvodio zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić započelo je u ponedjeljak 3. listopada na 18. obljetnicu beatifikacije kardinala Alojzija Stepinca zahvalno hodočašće svećenika Zagrebačke crkvene pokrajine. Draga subraća, danas smo došli moliti gospodina da nas obnovi na ovome hodočašću. Došli smo osvježiti se u Kristovu milosrđu pod pogledom nebeske majke Marije i blaženoga Alojzija Stepinca. Ovamo smo došli ponovno čuti poziv koji nam je uputi Isus kada nas je pozvao da ga slijedimo izbliza. Ovamo smo došli iznova tražiti način kako biti bližnji, kako služiti u svećeničkom pozivu. Svećenici su odgovorni čuvati spomen na bližu i daljnju povijest naše crkve i naroda. Osim što trebaju nastaviti gajiti plemenit odnos prema spomenu, pozvani su također nositi kršćansku nadu u sredini u kojoj djeluju. Jubilejska je godina, godina milosrđa, pa smo evo danas obavili naše svećeničko hodočašće i ujutro pokorničko bogoslužje, sveta misa, križni put, zajedničko druženje. To je naše nastojanje da se svećenici Zagrebačke crkvene pokrajine sastaju barem jedanput u dvije godine svi zajedno. Mi se sastajemo po biskupijama, ali ovo je jedna prigoda danas 500 svećenika da se okupi ovdje u Bazilici Majke Božje Bistričke. Ja vjerujem da mogu govoriti u ime mnogih svećenika, mnoge braća koji su danas ovdje došli u Mariju Bistricu. Za nas je važan trenutak jer hodočastimo Gospi na naše prigodno svećeničko hodočašće u jubilejskoj svetoj godini milosrđa. I sigurno trenutak u kojem mi obnavljamo i svoju svećeničku službu, svoju odluku da budemo to što jesmo, na što smo pozvani od gospodina, prilika da se vidimo međusobno, da porazgovaramo, tu su svećenici iz mnogih biskupija. Upravo želim da ovaj današnji dan bude to jedno svjedočenje i ponovno nadahnuće nama, da budemo potaknuti još više svjedočiti upravo vjeru u Isusa Krista, biti prisutni među ljudima, kao što nas i potiče današnje evanđelje, i da budemo upravo Kristovi svjedoci u ovome svijetu. Kardinal Josip Bozanić pozvao je na molitvu za početak zasjedanja druge sinode Zagrebačke nadbiskupije, koje će biti otvoreno euharistijskim slavljem na svetkovinu bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije 8. prosinca 2016. godine u Zagrebačkoj prvostolnici.